Svi mi znamo koliko ti odnosi jesu destruktivni, svi mi znamo koliko ti odnosi nisu dobri za nas, svi mi znamo koliko nam ti odnosi ne nose ništa dobro. Međutim, unatoč tom znanju mi ostajemo u tim odnosima. Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Nova godina, nova ja. Ono što ste tražili, to ću vam i prirediti. U novoj godini kreće nova generacija programa Život bez narcisa, samo moj. Program je u biti edukacijsko putovanje koje vas vodi dubljem razumijevanju odnosa u kom ste se našli, dubljem razumijevanju što je u biti vaša odgovornost, što je ono što je enigma koju vi trebate riješiti u vama, a kako ne biste bili prijemčivi na odnose s narcisima, na toksične odnose, na odnose s manipulatorima. Naime, ono što jako često volim ponoviti, nisu narcisi toliko moćni, zapravo narcisi su moćni samo onoliko koliko moći mi njima damo. Život bez narcisa samo moj je program koji nastoji odgonetnuti, riješiti enigmu što je to u vama, što je to u svima nama što nas učini da smo gotovo bespomoćni pred tim ljudima, pred tim manipulatorima i što je to što nas čini prijemčivima na ove odnose s manipulatorima. Zašto je to bitno? Zato što onog trenutka kada mi riješimo tu enigmu, mi zapravo se riješimo gotovo te fiksacije na toksične odnose i mi zapravo nadiđemo sebe sama i postanemo uistinu ona nova verzija sebe koja više nije sklona u biti autodestrukciji. Mi postanemo ona verzija sebe koja voli sebe i koja želi sebi dati samo najbolje. Ono što nam je zapravo uvijek i pripadalo. Tako da idemo, nova godina, nova ja, idemo u život bez narcisa. Prijave su otvorene, kroz 12. mjesec imamo poseban popust, tako da javite se i družimo se od 2025. u edukacijskom programu Život bez narcisa, samo moj. Edukacijski program Život bez narcisa, samo moj, koncipiran je u 7 modula, a za svaki modul je odvojen 1 tjedan, što znači da program traje 7 tjedana. U svakom modulu se razrađuje pojedinačni aspekt odnosa s narcisom, pojedinačni aspekt toksične dinamike i pojedinačni aspekt same naše prijemčivosti na odnos s manipulatorima. Kroz program mi steknemo dublje razumijevanje i samog narcisoidnog poremećaja i steknemo dublje razumijevanje što je to u nama, što nas čini sklonim toksičnim odnosima, što je ono što mi zapravo tražimo u tim odnosima i što je to što je u nama što čini da ne možemo izaći iz odnosa. Naime, ono što je meni pokazao moj rad sa klijentima jest da svi mi znamo koliko ti odnosi jesu destruktivni, svi mi znamo koliko ti odnosi nisu dobri za nas, svi mi znamo koliko nam ti odnosi ne nose ništa dobro. Međutim, unatoč tom znanju mi ostajemo u tim odnosima jer na neki način ne možemo si pomoći i ne umijemo izaći iz tih odnosa. Upravo temeljem toga sam koncipirala ovaj program, a kako biste našli način na sebi pomoći. A kako? Kroz razumijevanje i tih manipulatora, ali i onoga što je u nama, onoga čemu se nadamo i onoga što mi iz tog odnosa dobivamo i što nas zapravo drži zatočenima u tim odnosima. Izađite iz zatočeništva, razumite sebe, razumite i same odnose
Jer na taj način se možete osloboditi i na taj način možete živjeti bez narcisa. Tijekom ovog mjeseca imamo posebnu pogodnost, tako da sad je vrijeme da se prijavite. Javite mi se s povjerenjem, a u 2025. godinu idemo živjeti bez narcisa. Nova godina, nova ja. Idemo samo hrabro i idemo naprijed. Vidimo se.